kada u Dalmaciji kažete sabun. Pjesak dobiva sasvim novo značenje. Otvaraju se stranice prošlosti, priča o težacima, sabunjarima, koji su ga izvlačili iz mora. Privlaka je bila centar sabunjarstva, a Frane Grbić jedan je od posljednjih živućih privlačkih sabunjara. Ta naša prošlost, isključivo sam se bavio sa tim poslom. Ima para, ima svega, ali je mukotrpan život. Puno je ljudi ostavilo taj posao i pošlo u tuđinu. Ove fotografije njegov su album i svaki pogled na ovaj zid oživljava sjećanja. Brod je prodao, brod s kojim je izvukao tone i tone pjeska iz mora. Alate je sačuvao, razasute po svojim dvorištima. Ovo je lančata kojom smo se mi služili. Napokon, prije smo radili buljolima, a iza svega toga smo radili sa ovima zlica, pardon, onda iza svega toga smo radili sa takozvanim badiljunima, to su zlice koje smo se sve probirali kroz naš život, mukotrpan. I nakon toga smo došli do tehnike vinčeva, grajfera. Kad bi bilo lipo vrijeme i kad bi lipo išlo, onda bi piva. A kada bi slabo, onda bi... Izvlačio je pjesak gotovo 40 godina barba Frane. A nakon što bi ga njegove vrijedne ruke izvukle, pjesak je brodovima odvožen da postane vrijedan građevni materijal. Piša je za vrijeme bivše Jugoslavije, za vrijeme rata, draga dušo, onda je to Paja Zadar. Trebalo je obnavljati Zadar, otoke, ljudi su se širili, radili se na sve strane. Osim u Privlaci, poznati su bili sabunjari iz Kukljice i Krila Jesenice. Prestalo je 1988. ili 9. pri ratu. Jer onaj avion što je išao, on te dobro pogodi. Ako se nam. Danas je i zakonom zabranjeno izvlačiti pjesak iz mora, no sjećanja nisu zabranjena. Imam taj album dole, ste ga vidjeli, i ja pogledam on i ja to neću zabraniti da sam živ. Ja sam to volio. Ja sam radio, ja sam volio. Ova je mol u najboljim danima privlačkih sabunjara vrvio brodovima, posebno opremljenim za vađenje pjeska. Koji opet prvi dođe, e onda su bi svi se veživali jedan uz drugo. Jer za vrijeme bivše Jugoslavije, za vrijeme Italije, tek je bilo okolo 65.000. Ali, draga dušo, to je prošlo, a isto je jako lipo i dobro da se to osjeća. Privlaka ne zaboravlja one koji su u prošlosti hranili njihove obitelji. Mnogi ugostiteljski i turistički objekti i sportski klubovi ovdje nose naziv sabun ili sabunjar. Tako se odaje počast, jer kada i posljednji sabunjar ode, mora živjeti njihova priča protkana teškim radom i pjeskom.